Sjećate li se vašeg prvog razgovora za posao u Njemačkoj? Meni je bio stvarno naporan i težak, pogotovo zato što mi je njemački bio loš. A srećom imam par savjeta kako da to olakšate. Prvo, svi koji gledate ovo zato što ste pozvani na razgovor za posao, čestitam. Stvarno nije lako bilo od svih kandidata da se baš vas izabere za razgovor za posao, stoga možete biti više nego ponosni što ste pozvani na razgovor. Uglavnom postoje dva razloga zašto ste pozvani na razgovor za posao. Prvi razlog je zato što vas je neki poznanik preporučio jer ste došli preko Personalvermittlera, tako da poslodavac već zna dosta o vama. Drugi razlog, ako ste se prijavljivali preko prijava za posao, izgleda da je vaš životopis, zapravo Lebenslauf i Bewerbung, to je motivacijsko pismo, izgleda da su bili dovoljno dobri da se poslodavac odluči, možda bi morao više o njemu znati. Ako vam treba motivacijsko pismo ili životopis na njemačkom, imate ispod u opisu videa drugi video u kojem objašnjavam kako korak po korak sami napisati životopis i motivacijsko na njemačkom. A sad kad smo objasnili zašto ste došli do razgovora za posao, ajmo krenuti na razgovor za posao. Prva stvar koju trebate paziti je da ste pristojni i uredni. Ja znam da to možda izgleda čudno, vas se ne zapošljava zato što ste pristojni i uredni, nego zato što imate sposobnosti koje ste predložili u vašem životopisu, ali mi smo ljudi vizualna bića koja jednostavno više volimo urednost i čistoću. A kad smo već o vizualnosti, ljudi isto tako vole da osobe izgledaju samouvjereno. Ako kojim slučajem sjednete i budete pogrbljeni, i na primjer prekrižili ste noge, držite se za ruke, znoje vam se dlanovi. To su znakovi da se bojite i to nisu znakovi samopouzdanja. Ja ne želim puno pričati o držanju, ali postoje par načina i trikova kako da osoba vidi da priča sa nekim ko je samouvjeren. Pod broj 1, kad sjednete, isprsite se, zabacite malo ramena i opustite se. Pod broj 2, nemojte križati noge. I pod broj 3, pokušajte jednostavno kada razgovarate više koristiti ruke. Znači, prilikom razgovora kada koristite ruke, puno je dinamični razgovor i osoba je puno više uvjerena da ste samopouzdani. Isto tako ja znam da je teško, pogotovo sa lošim njemačkim, da je teško održati kontakt očima. Ali vjerujte mi, 60% razgovora ako držite kontakt očima, puno ćete pokazati o sebi. To vam znači da ste samopouzdani, gledate ljude u oči, ne samo za razgovor za posao, nego općenito u životu. Nemojte se sramiti, nemojte micati pogled zato što to izgleda kao da se sramite. A sad kad smo prošli ove vizualne finese, ajmo sada na ovaj pravi dio zašto vas je neko pozvao na razgovor za posao. Prva stvar koju većinom poslodavci žele razbiti led, pa onda vas pitaju želite li čašu vode, treba li vam što malo da se opustite i prvo što vas pitaju o tvrtki, kao zašto ste baš došli kod nas. To vam je prvo pitanje u 90% slučajeva. Nemojte slučajno doći na razgovor za posao da se niste pripremili. Ako znate, na primjer, o tvrtci od vašega prijatelja koji vas je preporučio, pa pitate čovjeka kakva je tvrtka, koliko dugo posluje, čime se bavi. Ako ste kojim slučajem došli preko prijave za posao na internetu, svi imamo internet, upišite ime tvrtke, pogledajte koliko godina su tu. Svakako taj prvi odgovor kako odgovorite, ako odgovorite na primjer jako detaljno, šta ja znam, na primjer naučili ste dosta puno o tvrtki da znate točno ko je šef, koliko dugo tvrtka postoji, koje branše uzima i na primjer na kojim se mjestima nalaze tvornice ili firme. Vjerujte mi, poslodavac će znati da priča s nekim ko zna što radi. Nakon tog prvog dijela ide ovaj specifični dio za svakoga. Većinom ljudi imaju vaš životopis i Bewerbung, ako ste Bewerbung trebali, ispred sebe i onda prolaze korak po korak šta ste pisali u vašem životopisu. Što se radnog iskustva tiče, svakako će poslodavacu zapeti za oko, na primjer ako ste radili do 4. mjeseca 2019. u jednoj firmi, a tek od 9. mjeseca 2019. u drugoj. Prvo što će vas pitati, to je sigurno što ste radili u tih par mjeseci, zašto ste bili nezaposleni. Bilo bi dobro da uvijek imate neko opravdanje. Ja sam na primjer imao rupu od 2 mjeseca, rekao sam da sam u ta 2 mjeseca zapravo pronalazio način kako da nađem drugi posao i odlazio na neke određene kursove da se malo bolje pripremim za tržište rada. Nemojte misliti da vas neće pitati o vašem radnom iskustvu i sposobnostima koje ste naveli. Na primjer, ako ste CNC operator, pitat će vas sigurno na kojim ste aparatima radili, koliko poznavanja imate i ostale stvari. Isto tako, ako ste medicinski tehničar, pitat će vas u kojim ste sektorima sve bili, šta vam se najviše sviđa i tako to. Poslodavac vas isto tako može pitati još dvije stvari. Prva stvar je što se tiče školovanja. Ako su, na primjer, neke djelatnosti za koje je baš potrebna diploma, poslodavac će vas pitati za školovanje, je li vam nostrificirana diploma i ostalo.
Ako vas zanima tekst o nostrifikaciji diplome, imate ispod u opisu videa, pisao sam na stranici Projekt Njemačka o tome. I druga stvar koja vas može pitati o vašoj plaći, koliko plaću želite. Ljudi, za plaću se nemojte bojati, nemojte tražiti manje od onoga što vrijedite. Jedan moj savjet koji sam na primjer vidio u prosječnim plaćama u Njemačkoj govori je da koristite atlas od Zavoda za zapošljavanje. Taj atlas je zapravo predobra stvar zato što preko tog atlasa možete vidjeti kolika je otprilike prosječna plaća u određenoj regiji za određeni posao. Ako vi mislite da ste iznad prosjeka, uvijek možete tražiti veću plaću. Znači preko toga zapravo ne morate ni znati kolika je prosječna plaća u toj firmi, a opet znate da se niste prodali prenisko. Obavezno koristite taj atlas, ostavit ću vam ga dole u opisu videa link da ga možete koristiti. Obavezno ga koristite zato što ne želite se prodati ispod prosjeka, a pogotovo ispod minimuma u toj regiji. I uglavnom, ovo bi kao trebao biti kraj razgovora za posao, ali uvijek će svaki poslodavac pitati imate li vi određena pitanja. Nemojte odlaziti bez pitanja, sad ću vam dati 4 stvari koje morate pitati da bi razgovor za posao prošao super. Ako nije naglašeno i ako je naglašeno, pitajte obavezno kakvu vrstu ugovora vam poslodavac može ponuditi i koliki je probet sajt. Ako nije naglašeno, isto tako pitajte koje su radne smjene, kako to izgleda, da vi znate sebi organizirati vaš život. Nemojte ni slučajno, ako vas poslodavac nije pitao o vezi plaće, nemojte ni slučajno zaboraviti pitati za koju plaću bi vi radili. Ako vam kojim slučajem ne kaže za koju ćete plaću raditi, on će onda vama postaviti protupitanje koliko plaću želite, pa koristite onaj atlas koji sam govorio prije. Zadnje pitanje, pitajte kad bi mogli početi raditi ako se za vas odluče. To je jako bitno zato što postoje situacije kad ste na više razgovora za posao i želite znati kada možete početi raditi ako se za vas odluče oni i ako se vi odlučite za tu firmu unutar par firmi koje vas zovu na razgovor za posao. Moji pretplatnici i ljudi koji lajkaju moj kanal znaju da pitanja o bolovanju godišnje se ne postavljaju na razgovor za posao, nego tek kad potpisujete ugovor, tako da znate. A što se ostali stvari tiče, imam puno video sadržaja na svom kanalu i za kraj vam stvarno želio reći, želim vam puno sreće, iskoristite ove savjete i vjerujte mi imat ćete najveći uspjeh.